Dobrodošli hrabri ljudi. Svjedoci ste ovog čudnog vremena u kojem smo se zatekli. Vremena u kojem su ideali zabranjeni, a vjerovanje nepoželjno. Stvara nas se pressing da svi moramo biti isti, isto mislit, isto se ponašat kroz nametnuto društveno mijenje. Totalistički sistem je uzeo maha. Privatnost čovjeka jedva da postoji, a na društvo se nadvila zavjesa straha. I ne bi smjeli ni svoja ljudska prava koja postoje još uvijek na papiru. Grač maloga Kalina. Globalno smislu nikom ništa. Njima je na čemu što i kako trebaju. Uvjerava nas je da je to pametno kazati. Unaprijed se ispričavam svima koji će možda ovdje čuti nešto što mi se ne sviđa ili što nisu očekivali. Ali na kraju krajeva ovo su samo moji misli koji nikoga na ništa ne obvezuju. Imam... Političar, obične ljudi na kojem...